Ivor Gače, mlađa juniorski, je prvak Hrvatske na 100 metara delfin, a Buga Vukić, državna juniorska prvakinja na 100 metara prsno. Ima tu još odličnih mladih plivača i sve su te rezultate ostvarili trenirajući u skromnim uvjetima na 25-metarskom bazenu. Imali smo od drugog mjeseca najvažnija natjecanja za kadete, gdje smo bili jako uspješni. Tu smo bili dobri, osvajali medalje, znači mogu istaknuti par imena, Buga Vukić, Elena Valenteković, Korina Žigić, Nikša Galić. Zatim smo imali u Zagrebu izlučna natjecanja na areni, natjecanje od Dubrave Open, gdje je ovaj naš Ivor Gače, mlađi junior, izborio nastupe za mlađu juniorsku reprezentaciju u Beogradu u četveroboju i za Austriju u Gracu. Uspješno je nastupio, debitirao za repku. I nadamo se da ćemo nastaviti u tom smjeru i cilju. Osjećani uskoro prelaze na Kopiku, gdje će konačno raditi u 50-metarskom bazenu i tu se pripremati za najvažnija natjecanja koja ih čekaju u ljetnim mjesecima. Čekamo ovo vrijeme i da se Kopika osposobi. Nadam se da ćemo ovih dana započeti tamo treninge i uspjeti nadoknaditi, adaptirati se na veliki bazen. Nemamo puno vremena, znači kroz 4 tjedna je već su glavna natjecanja, znači kadetsko i prvenstvo za dobne skupine, prvenstvo Hrvatske, to je sredinom 7. mjeseca. Do tada imamo regionalno prvenstvo, evo sutra je u Vukovaru regionalno prvenstvo za mlađe kadete i početnike. U Osječkom plivačkom klubu imaju dovoljno članova, masovnost raste, a tijekom cijele godine se radi i na obuci neplivača. Jedini problem ostaje zadržati mlade u razvoju do one najstarije seniorske konkurencije. Mislim da na stranu uvjeti i struka, najbitnija je ta upornost i u biti djecu zadržati u sportu, znači da oni od neke svoje 7., 8. godine da ostanu do srednje škole, pa i tijekom srednje škole u sportu. To znači već samo da su onda uporni i dakako i talentirani, da onda je uspjeh neizbježan. Prijem novih članova u klubu je tijekom cijele godine, pa svi koji žele se priključiti osječkim plivačima, vrata će biti otvorena i na Osječkoj Kopici, gdje će se prvo natjecanje održati sljedeću subotu za 7 dana i to ponovno regionalni poznati turnir za mlade Lima Cup. Poslije toga dolaze i državna prvenstva za starije kategorije u Zagrebu.